dugi niz utakmica je jedan od ponajboljih igrača iz svog kluba i nizozemskog prvenstva. Sad je to ukrenio i izvrsnim pogodkom protiv Ajaxa, tako da zaista hvale vrijedni nastupi. Možda njegov i najveći pogodak u karijeri zabiti na Johan Cruyff Areni nije mala stvar. Apsolutno je mala stvar, mislim da je pogodak odabir kluba i lige, jer nakon ove epizode što imao u Emiratima, bilo je dosta upitno kako će to dalje ići, ali hvala Bogu, pogodio je u svakom smislu. Petar Musa u napadu otvorio sezonu odmah sa 2 pogotka u dresu Dallasa. I to odmah tamo di Hrvatsku čeka prva utakmica protiv Engleske, tako da možda i to nešto znakovito. I to protiv Toronta gdje će Hrvatska igrati drugu utakmicu. Da, tako da evo, pa moram ti reći da je bio lijep vikend. Dosta naših igrača odigralo dobre utakmice, dosta naših igrača se upisalo u liste strijelaca. Mislim da su to onako zdrave brige. Ovo malo koje nisu, to je znači te ozljede koje nažalost još uvijek Guardiola nema duže vrijeme. Nažalost nema ni Kovačića, tako da vidjet ćemo kako će to izaći u ovom razdoblju do svjetskog prvenstva.